Bio je prvak Europe s crvenom zvijezdom i jedan od rijetkih koji je nosio dres oba španjolska velikana, Real Madrida i Barcelone. Rečenica Ćire Blaževića da će pojesti svoju diplomu ako Prosinečki postane vrhunski nogometaš ga je gotovo uništila, ali ga je istovremeno i motivirala. Daj mi reci koliko je ova izjava šefa pokojnog da će on pojesti svoju diplomu te motivirala? Pa ne bi se ja vratio nikad više u Zagreb, da nisam uspio. U razgovoru sa svojim suigračem, evocirao je uspomene i otkrio da vjeruje da su 1998. imali snage da postanu prvaci svijeta. Ja mislim da smo mogli biti prvaci. Znaš kako, u jednom momentu mislim da smo mogli protiv Francuske napraviti. Pogotovo u tom dijelu kad si poveo. Moj dojam je da smo ostali još 5 minuta duže bez primljenog gola i da bi dobili nakav Brazil. A Brazil je bio gotov. Neuspjeh prvaka s Marijom Stanićem. Gost emisije Robert Prosinečki. Ponedjeljak, 29. svibnja na Areni Sport 1.